Veliko mi je zadovoljstvo i kao neurologu i kao direktoru Kliničkog centra Crne Gore što smo u prilici da ugostimo jednog eminentnog profesora na listi naših konsultanata, profesora Silvija Bašića, koji itekako doprinosi realizaciji naših zajedničkih projekata. Naime, riječ je o projektu koji će povezati crnogorsku i hrvatsku neurologiju, projektu koji, zahvaljujući međudržavnoj saradnji, se realizuje između Hrvatske i Crne Gore i koji omogućava značajan kvalitet pružanja zdravstvene zaštite pacijenata, neuroloških pacijenata, prije svega pacijenata oboljelih od Parkinsonove bolesti, a naravno i pacijenata oboljelih od epilepsije. Ovo je jedan od projekata koji se uklapa u viziju razvoja Kliničkog centra Crne Gore, projekat koji se nastavlja naš uspješni projekat telemedicine, gdje ćemo u svakom trenutku imati mogućnost telekonsultacije, a isto tako zajedničke interpretacije EEG snimaka koji će se snimati u Kliničkom bolničkom centru Dubrava u Zagrebu i u Kliničkom centru Crne Gore. Želja nam je naravno da nastavimo i u ostalim segmentima ovako uspješne saradnje i naravno da u svakom slučaju participiramo i učestvujemo u sličnim projektima koji itekako znače za razvoj crnogorske medicine i Kliničkog centra Crne Gore. Pa najljepše se zahvaljujem na pozivu u Crnu Goru u Podgoricu. Jako mi je drago što sam danas ovdje. Ovo je u principu nastavak naše suradnje koje smo započeli prije više godina, umreživanja neurologa u regiji i kvalitetnijeg i zajedničkog rada za dobrobit naših bolesnika. Danas sam bio ovdje, mogu reći da sam jako sretan što sam ovdje i vrlo sam ugodno iznenađen kvalitetom i načinom rada kolega u Podgorici. Jako lijepo je opremljen prostor za bolesnike, imaju uvjete kao u svakoj najsuvremenijoj svjetskoj klinici. Što se tiče samog uređenja prostora i kvalitete rada liječnika, apsolutno ne zaostaje u nečemu. Naravno da svi mi u ovim našim prostorima smo djelomično ograničeni nekim tehničkim mogućnostima, dijagnostičkim metodama i lijekovima, ali zato sve to nadomještavamo sa našim zajedničkim radom i trudom i upravo u tom pravcu je i ovaj moj današnji posjet ovdje kao nastavak jedne lijepe, a nadam se i sve bolje i bolje buduće suradnje. Nastavljamo sa dobrom tradicijom saradnje sa centrima u regionu i danas smo imali čast da ugostimo profesora Silvija Bašića iz Kliničkog centra Dubrave iz Zagreba. Ovakvom saradnjom doprinosimo povećanju kvalitetu usluga pacijenata koji su oboljeli od epilepsije i smanjujemo potrebu za upućivanjem pacijenata van Crne Gore. Pacijenti dobivaju usluge koje su na nivou svjetskih standarda i parametara. Također, imajući u vidu bogato iskustvo našeg konsultanta, ova saradnja će biti značajna i u kontinuiranoj edukaciji zaposlenih neurologa na klinici za neurologiju.